Dobar dan, pozdrav nazočnim medijima, kao i onima koji nisu nazočni, pozdrav i građanima koji nas prate putem interneta. Ovim putem, na ovoj tiskovnoj, želimo progovoriti o dva najveća problema, kako đakovačkih, tako i hrvatskih poljoprivrednika. Kao što znate, Agencija za zemljište je pred Božić raspisala 3 natječaja za zakup državne zemlje na području grada Đakova. Prije 15 dana obavljeno je i takozvano pod navodnicima javno otvaranje ponuda na kojem nitko od poljoprivrednika nije smio biti nazočan. Inače, glavno obilježje svih natječaja po novom zakonu je sporost u provedbi, dodjela zemlje velikim firmama i skrivanje podataka o bodovanju. Zbog toga od agencije i grada Đakova tražimo da pribave sve podatke o ponudama i javno ih prezentiraju onima koje to zanima. Isto tako, pozivamo i ministra da razmisli o poništenju natječaja koji se provode na taj skrivečki način i također ministra pozivamo da napokon prestane govoriti neistine o datumu isplate poticaja, jer time obmanjuje poljoprivrednike i njihove poslovne partnere i kvari im i otežava posao. Vezano uz natječaj iz 2011. godine, koji još nije zaključen, želimo istaknuti kako je upravo đakovački HDZ odbio u gradskom vijeću poništiti taj natječaj. Iako je bilo puno nepravilnosti, nismo željeli da sva zemlja ide u natječaj po novom zakonu, jer to bi moglo dovesti do toga da svi đakovčani izgube državnu zemlju. Gradonačelnika ovim putem pozivamo na oprez u potpisivanju ugovora po tom natječaju, zato što ima odluka koje su donešene na temelju krivotvorenih podataka i on je s time i upoznat. Također ga pozivam da novac koji se prikupi od zakupa zemlje vrati u poljoprivredu, kao što to rade druge općine koje svojim poljoprivrednicima plaćaju tehničke preglede, analize tla i edukacije koje su sada vrlo aktualne, kao i druge potrebe poljoprivrednika. Evo, toliko od mene. Sad ću vam se obratiti i predsjednik gradskog HDZ-a, gospodin Nikolić. Sad srdačno pozdravljam. Ja neću reći da kartanu treba opet razoriti, ali ću ponoviti pitanje. Gospodine gradonačelniče, gdje je 17.950.000 kuna? Znači, ako neće odgovoriti gospodin gradonačelnik Vinković, onda ću uputiti poziv državnim institucijama da se pozabave onim na čega smo ukazali s prethodne 2 presice, na korupciju i kriminal i na sumnju našu na udruženi zločinački pothvat političkih stranaka, odnosno članova određenih političkih stranaka i odmetnika, da nam istraže i kažu javno građanima grada Đakova, a mi ispred HDZ-a pitamo gospodine Vinkoviću, gdje je 17.950.000 kuna? Hvala lijepo. Evo, ako ima pitanja vezano uz tematiku i uz druge stvari, stojimo vam na raspolaganju. U biti, da se razjasnim, znači taj novac, što gospodin Nikolić pita, 17.950.000 kuna, to je namjenski novac. I namjenski se mora trošiti, ako je dignut kredit, znači trebao je biti potrošen u određene svrhe za koje je i dignut. Mi od tih građevina ne vidimo ništa. Prema tome, znači, očito je novac nenamjenski potrošen, što je kršenje svih zakona Republike Hrvatske.